Tuđman je imao razloga za slavlje. Nikada prije niti poslije u historiji nije ostao zapisan događaj da je predsjednik države, koja trpi agresiju, na zahtjev agresorskog predsjednika smijenio komandanta vojske koja brani zemlju. Bio je to historijski presedan koji će sasvim sigurno odjekivati stoljećima. Na Halilovićevo komandantsko mjesto Izetbegović će imenovati čovjeka kojeg je aprila 1992. godine Armija Republike Bosne i Hercegovine zarobila na Trebeviću. Već poslije su postavljani neki ljudi, ne znaš ni odakle su došli nešto. I ogadili su većini ovoj raje. Ogadili su im vojni poziv, ali ipak je prvi morao biti neko kome ljudi vjeruju. A Seferu smo vjerovali. Imali cijelo vrijeme oslobađanja teritorije do te smjene. Od te smjene nastaje ili gubitak teritorije ili status quo do pojave petog korpusa. Dakle, ta promjena po meni desila se prvo u nevrijeme, drugo desila se na način da su ljudi koje sam malo prije objašnjavao stajali mirno i pričali o ljubičicama preuzeli u upravu, odnosno komandu nad armijom i onda je postala ona amorfna, ona je postala praktično, to je bila prekretnica u ratu kao ne talasaj. 3 dana nakon što je smijenio Sefera Halilovića sa mjesta komandanta Armije Republike Bosne i Hercegovine, Alija Izetbegović organizovao je sastanak sa Franjom Tuđmanom. Ovo treba da među nama ostane, naravno. Mi smo Halilovića pomjerili, znate, jer bilo je pritužbi da može biti da on ne želi mir sa Hrvatima, da ne sprovodi dogovore, da možda opstruira dogovore. Uglavnom, nije više komandant. Formalno je načelnik štaba, ali neće voditi pregovore, neće komandovati jedinicama, ne može narediti da se negdje krene u akciju, ne može ništa uraditi. Možda jednog čovjeka ne možemo ukloniti, koji se ipak borio. Ja mislim da je on išao